ugradiđu Asizu, rodio se Franjo, sin trgovca Petra. Veseli mladić pokušava odgovoriti na pitanje tko mu može više dati, gospodar ili sluga. Sluša glas koji mu kaže neka ide popraviti crkvu, te mladić zanese slijedi svoje srce. Popravi crkvu, obrati ljude, osnova tri reda, a tri godine prije svog slavnog preminuća odlučio je prikazati trenutak kad je ljubav došla na svijet. Odlučio je prikazati Isusovo rođenje. Želio bih ove godine prikazati trenutak kad je gospodin došao na svijet, kad se utjelovio u Betlehemu. Pa to prikazimo svake godine, na sam blagdan Božića. Ali htio bih to nekako dočarati, da se vratimo u to vrijeme, brate. Kako? Da idemo sve do Betlehema. Kakav Betlehem? Nećemo ići u Betlehem, donijećemo Betlehem ovdje, razumiješ? Pogledaj u prirodu. Evo, dućemo štalicu, evo, slamica ima, prostrićemo i dijete ćemo dole položiti. Šta će ljudi reći? I magarca ćemo dovesti. Šta će ljudi reći? Reći će Bože kako je divno ovo dijete rođeno u boštu štalice. Nažalost, brate, mnogi su ljudi zaboravili zašto je dijete došlo na svijet. Njegovo poslanje radi našeg obraćenja, znaš, razumiješ? Ti tako želiš osvijestiti? Tako je, želim osvijestiti ljude. Neka vide, nekim trenutak rođenja opet dotakne srca. Dijete je došlo, brate, da bi nas spasila, oni to zaboravljaju. Slave Boži zbog običaja, zbog gozbe. Evo, vidi, tamo ima slamice. Idi, evo, ovdje možemo u ovu štalicu, tu ćemo. Idemo tražiti životinje. Evo, uzmi, brate, molim te. Evo ovdje, evo ga. Jer tamo ljudi oko vatre, pastiri, možda ovdje imaju. Pastiri! Tako je, sveti Franjo, potaknut ljubavlju i mišlju da ljubav nije ljubljena, napravio prve žive jaslice 25. prosinca 1223. godine u Greću. Oduševljeni ljudi gledali su ugođaj tihe noći i zajedno se divili novorođenom djetetu. Djevica će začeti i roditi sina i dat će mu ime Emanuel, što znači Bog je s nama. Dogodi se sve da se zapisano ostvari. Posla Bog anđela Gabriela, djevici zaručenoj s mužem iz Davidove kuće, komu je bilo ime Josip, a djevici bijaše ime Marija. Kad anđeo dođe k njoj, reče joj: Ne boj se, Marijo, jer si našla milost kod Boga. Evo, ti ćeš začeti i roditi sina, kom ćeš nadijeniti ime Isus. On će biti velik i zvaće se Sin Previšnjega. A kako će to biti? Duh Sveti siće nad, sila Previšnjeg da sjenće. Zato ti se dijete koje ćeš roditi zvati Sveti, Sinom Božijim. Evo službenice Gospodnje,
neka mi bude po riječi tvojoj. U svom srcu i mladom životu, djevojka Marija osjetila je strah. Onaj strah odgovornosti, hoće li ona to moći raditi? Onaj strah od nepoznatog, pa ni budućeg muža dobro ne poznaje. Kako će to biti? Pitanje koje lebdi iznad svakog života, iznad svakog križa kojeg čovjek uzima, uzima, a ne zna kako s križem kroz život. Ne zna ni Marija, ali zna da je ono što anđel izgovara od Boga, Marin fiat, neka bude odrelj radosti, ali i patnji. Uze Marija, mlada djevojka, križ majčinstva na svoja ramena, pristade na sve suze i osmijehe, sve radosti srca koje može samo majka osjetiti. I zato joj nije teško. Zato majka može sve jer voli. Zato je majka žrtva. Zato je odgovorna. Zato je brižna. Zato je majka darovana ljubav od Boga. Nego se zajedno nastaniše, dođeše do Josipa glasovi kako Marija već nosi dijete. Pravedan bijaše Josip. Ne htjede ju izvrgnuti javnoj sramoti i premišljao se što učiniti i ne bijaše mu lako. Trebao je uzeti Mariju za ženu, ali ona je već nosila dijete. Svakakve napasti snađeše ovog mladića koji nikako nije htio bježati od odgovornosti, ali nije ni znao što učiniti. Pojavio se strah. Opet strah u mladom srcu. Strah od nepoznatog. Spavao je mladić koji još ne zna što mu se sprema. I baš te noći ukaza mu se anđeo gospodnji u snu i reče mu: Josipe, sine Davido, nemoj se bojati kući dovesti ženu svoju Mariju, jer dijete što je ona začela od Duha Svetoga. Kad se Josip probudi, učini kako mu je zapovjedio anđeo gospodnji. Dovede kući ženu svoju i prihvati mladić svoju dužnost. Prihvati odgovornost za dijete. Prihvati odgojiti dijete i hraniti ga, usmjeriti ga u život i biti mu primjer u radu, molitvi i poštenom životu jednog drvodjele. Mnogi očevi kasnije vidješe u ovom čovjeku uzor, čvrsti stup obitelji, utjehu u pomoći. Mnogi vidješe njega kao primjera dobrog oca. Zato ga proglasiše svecem i zaštitnikom obitelji. Kad je anđeo posjetio Mariju, rekao još jednu radosnu vijest. Njezina rodica Elizabeta, ona koju su proglasili nerotkinjom, bila je tada u 6. mjesecu trudnoće. Marija se žurno zaputi u gorje prema jednom ljudinom gradu u Zaharijinu kuću. Kada Marija radosno pozdravi Elizabetu, njoj odmah zaigra čedo u utrobi i Elizabeta se napuni Duhom Svetim. Susret dviju majki bijaše pun hvale gospodinu, jer velika im djela on učini, a ove žene su to znale. Elizabeto! Najblagoslovljenija si ti među ženama.
i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Pa otkuda meni da mi dođe majka gospodina mojega? Gle, tek što mi do ušiju doprije glas pozdrava tvoje, zaigra mi od radosti čerutroge. Blažena ti što povjerova da će se ispuniti što ti je rečeno od gospodina. Veliča duša moja gospodina, klikće duh moj u Bogu move spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Evo oca će me svi narašta izvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Iziđe da se podvrgne popisu zajedno sa svojom zaručnicom Marijom, koja bijaše trudna. I kucali su na vrata, tražio Josip prenoćište svoje obitelji, ali za njih ne bijaše mjesta u svratištu. Molim vas, treba nam prenoćište. Nema mjesta, odlazite. Molim vas, žena mi je trudna, treba mu prenoćište. Na osami jedna mala štalica čekala je svoje goste i nije bilo drugačijeg rješenja. Ali oni ga prihvatiše i bijahu sretni i zadovoljni. Na mekoj slamici će ležati i dah životinja će ga grijati. Marija mu već pjevuši. Josip namješta krevet u slamici. Ovi mladi ljudi nisu se nadali baš takvom rješenju i takvim uvjetima, ali prisadoše, neka se vrši volja Božja. Prihvaćaju činjenicu kako nam ne može uvijek biti kako smo zamislili. Jednostavno, prihvaćamo križ i nastavljamo živjeti. Nebo je bilo puno zvijezda. Bila je to tiha i blažena noć. Osjećao se dolazak. Mirisalo je obećanje, ostvarenje radosti iščekivanog. I obasja svjetlo zemlju. Usred noći bijaše dan. Rodio se spas. Thank you.
tom kraju bijahu pastiri. Pod vedrim su nebom čuvali noćnu stražu kod svojih stada. Anđo im gospodnji pristupi i slava ih gospodnja obasja. Silno se prestrašiše, a anđo im reče: ne bojte se, evo, javljam vam veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio spasitelj, Krist gospodin. I evo vam znaka, naćete novorođenče povijeno gdje leži u jaslama. Tihoj noći svi su bili radosni, očarani djetetom. Slavili su Boga na visinama, osjećali su mir. Mir. To je ono što nam donosi maleno dijete. Pratili su zvijezdu koja ih dovede do djeteta Isusa i oni se pokloniše i darovaše mu miris, zlato i tamjan. Noća se rodio kralj, došao je među nas, došao je da ga upoznamo, živimo s njim i njegovim naukom. Maleno dijete, dobri naš Isuse, hvala ti za ljubav, za dolazak i tvoje obećanje. Želimo te prihvatiti kao Marija i Josip. Želimo te prihvatiti kao pastiri i kraljevi. Želimo te prihvatiti kao sveti Franjo. Neka vas svi lijepo se.